Na općoj audijenci srijedom, Papa Franjo tumačio je Pavlovu poslanicu Galačanima, konkretno što je Pavao govorio o poštivanju zakona. Naglasuje da, kada je Pavao govorio o zakonu, obično se pozivao na Mojsjev zakon, koji je bio povezan sa Savezom, kojeg je Bog uspostavio sa svojim narodom. Obdržavanje zakona ljudima je jamčilo blagodati Saveza i posebnu povezanost s Bogom. Sklapajući savez s Izraelom, Bog mu je dao Toru kako bi mogao razumjeti njegovu volju i kako bi pravedno živjeli, kazuje Sveti Otac. U nastavku je dodao da apostol Pavao objašnjava galačanima da u stvarnosti savez i zakon nisu nerazdvojno povezani. Međutim, ne treba misliti da je Sveti Pavao bio protivan Mojsijevu zakonu nekoliko puta u svojim poslanicama brani njegovo božansko podrijetlo i tvrdi da ima vrlo specifičnu ulogu u povijesti spasenja zakon međutim ne daje život ne nudi ispunjenje obećanja jer nije u stanju ispuniti ga onaj koji traži život treba gledati obećanje i njegovo ispunjenje u Kristu zaključuje papa franjo nakon kateheze sveti je otac izrazio sučut za nedavno ubijenog francuskog svećenika Olivera Mairea Provincijala Monfortanske zajednice. Katolički svećenik, ubijen je u malom francuskom gradiću od svega 4000 stanovnika. Nakon ubojstva, ubojica se sam predao policiji i priznao zločin.